Lijep pozdrav svima. Oni koji me prate naravno na ovoj nogometnoj sceni znaju me kao Luku s Hajdučke štorije, no ovaj kanal je o hrvatskoj srednjovjekovnoj povijesti, onda se tu valjda trebam predstaviti punim imenom. Dakle, ja sam Luka Đaković, diplomirani povjesničar i arheolog i ovo je prvi puta da se na ovaj način prezentiram na ovom svom kanalu. Dakle, ima nekoliko videa do sada gdje sam se uglavnom bavio naracijom, no ovdje sam morao u ovom formatu napraviti ovaj video jer sam odlučio u ovom videu predstaviti svoje istraživanje koje je rezultiralo zapravo diplomskim radom koji je u malo proširenoj verziji objavljen kao znanstveni rad u starohrvatskoj prosvjeti. Tema je kronologija hrvatskih vladara u 9. i 10. stoljeću. Prije svega želim samo reći da ovo moje razmišljanje nije palo s Marsa i da nije to prošlo tek tako, već moj diplomski rad, mentor mi je bio profesor Neven Budak, u povjerenstvu tijekom moje obrane je bio Trpimir Vedriš. Osim toga imao sam kontakte recimo sa Ivanom Basićem sa Filozofskog fakulteta u Splitu, Denisom Alimovom i svi su na neki način dali svoje mišljenje o ovom mom radu, afirmativno uglavnom, tako da ovo što ja kažem, ajmo reći, nije sad nakupina gluposti koju sam ja izmislio bez da je itko od respektabilnih povjesničara pročitao ili ocijenio. Krenimo sad sa kronologijom hrvatskih vladara koja je aktualna, koja je još uvijek, ajmo reći, priznatija u znanosti, dakle uzima se kao točnijom, a to je kronologija Ferde Šišića, iako naravno postoje različita mišljenja. Ovo je svojevrsni uvod, dakle Šišićeva kronologija, sad ću redom govoriti vladare. Krenut ćemo od Duksa Mislava, zato što Duks Mislav je prvi vladar za kojeg 100% možemo reći da je bio Hrvat. U smislu toga da oko Borne se vode polemike. Je li on bio Hrvat, Guduščan ili nešto treće, ne može se 100% utvrditi, no za Mislava se sa velikom vjerojatnošću može reći da je bio hrvatski vladar zasigurno. Prema Šišićevoj kronologiji Mislav je počeo vladati oko 830. i vladao je do 845. Nakon toga je slijedio Trpimir I od 845. do 863. Nakon toga Domagoj koji je počeo vladati 863. ili 864. pa do 876. Nakon toga Iljko koji vlada do 876. do 878. Nakon toga Zdeslav, Branimir, Muncimir, Tomislav, Trpimir II, Krešimir I, Miroslav, Mihael Krešimir II, Stjepan Držislav i Svetoslav. Vidite u zagradama godine kada su oni vladali, nema potrebe da sad za svakog vladara čitam godine. Iz te njegove kronologije vrlo brzo je pod navodnicima izbačen Iljko, jer je tu nedoumicu razriješio srpski povjesničar Mihajlo Dinić koji je 1938. shvatio i zaključio da je prerađivač Dandolove kronike u nerazumijevanju od priloga načinio ime i tako je nastao latinski oblik Ilicus, što su povjesničari onda razumjeli kao da je ime Iljko. Međutim, ovdje se ne radi o nikakvom Iljku, niti taj vladar ne postoji, ali nakon što je Iljko izbačen iz ove kronologije, Šišićeva kronologija je ostala manje više netaknutom, te su nju prihvatili i Nada Klajić, i Neven Budak, Ivo Goldstein, Tomislav Raukar, Ante Birin i tako dalje. Međutim, moram napomenuti da bilo je tu nekih nedoumica. Primjerice, srpski povjesničar Predrag Komatina je smatrao da tri vladara koje se spominju u 31. poglavlju De administranda imperio, Trpimir, Krešimir i Miroslav nisu vladari iz 10. stoljeća, već iz 9. To smatra i Denis Alimov, to je smatrao i srpski povjesničar Tibor Živković. Sada ćemo krenuti, nakon ovog uvoda, sada ćemo krenuti sa kronologijom koju sam ja predložio, koja ne mora biti točna, ali sam ju predložio na temelju nekih povijesnih izvora. Nema puno nedoumica oko prvog vladara, to je Mislav. O Mislavu imamo jedan podatak, njega spominje Ivan Đakon i to ga spominje da je 839. godine vladao i ratovao
s Venecijom. Dakle, mi možemo reći da je Mislav počeo vladati oko 830. i to uglavnom zaključujemo na temelju toga što se u Franačkom carstvu događaju promjene, jer 828. dolazi do raspada Furlanske margrofovije i prema već uvriježenom mišljenju tada se očito događaju promjene u toj bivšoj antičkoj rimskoj provinciji Dalmacija, gdje, ajmo reći, Hrvati uspijevaju uspostaviti vlast i nekakav oblik države, ali tu opet kad kažemo država, naravno da država u ranom srednjem vijeku, poimanje države u ranom srednjem vijeku i današnje moderne države nema veze jedno s drugim, ali taj termin država koristimo, ajmo reći, kako bi nam svima bilo lakše. Dakle, Mislav je počeo vladati onda tu negdje nakon raspada Furlanske margrofovije, a vladao je negdje do 840. Znamo da je još vlada 839. A zašto kažemo do oko 840. Zbog idućeg Duksa Trpimira. Bilo je uvriježeno mišljenje da je on počeo vladati oko 845. neovisno o Šišićevoj kronologiji, zato što je Franjo Rački tu famoznu Trpimirovu darovnicu na kojem se prvi put spominje hrvatsko ime. On je nju datirao u 852. godinu, međutim neka nova istraživanja su pokazala da nju treba ranije datirati, prvenstveno istraživanje Luje Margetića koji je primijetio da se u toj Trpimirovoj darovnici spominje Lotar kao vladar Italije, ali zna se da je on Italijom vladao od 840. do 844. te je zaključio da je u tom periodu nastala darovnica i datirao je nakon svih istraživanja, nakon korekcija, u konačnici ju je datirao u 4. ožujak 840. Tu je dodatnu korekciju napravila Mirjana Matijević-Sokol, koja je predložila 4. ožujak 841. jer je Lotar u toj darovnici navedeni kao franački kralj, što je on postao tek nakon 20. lipnja 840. Kad to uzmemo u obzir, moramo reći da je onda Trpimir krenuo vladati negdje oko 840. A još o njemu znamo, mislim, ja sad kad kažem znamo, govorim o podacima koje možemo baš ono datirati u neku godinu. Naravno da se Trpimir spominje na nekim natpisima i slično, međutim taj natpis se ne može nigdje datirati, pa samim time ga nećemo spominjati. Ali još se smatra da je 846. ili 847. na njegovom dvoru boravio sarski benediktinac Godšalk i to je zadnja godina za koju znamo da je Trpimir vladao. E sad, nakon Trpimira nećemo odmah krenuti na novog vladara koji je po meni Petar Krešimir I, već ćemo se malo pozabaviti De administrandum imperium. De administrandum imperium je važan u ovoj priči, konkretno 31. poglavlje, zato što se spominju 3 arhonta, Trpimir, Krešimir i Miroslav. I njih je Ferdo Šišić smjestio u 10. stoljeće i otud nastaje onaj famozni vladar Trpimir II. Kao nasljednik Tomislava, što je vjerojatno da taj vladar nikad nije ni postojao. No, ajmo citirati doslovno neke stvari iz De administrandum imperium iz te 31. glave. Kaže, nakon mnogo godina u dneve Trpimira Arhonta, oca Arhonta Krešimira, dođe iz Francije, koja leže između Hrvatske i Venecije, muž neki vrlo pobožan, Martin imenom, vanjštinom svjetovnjak, za koga i sami Hrvati vele da je mnogo čudesa učinio. I nakon toga nastavlja, veliku takovu moć i množinu naroda imaše Hrvatska do Arhonta Krasimera, pošto ovaj umre, a sin njegov Miroslav, vladavši 4 godine, od ruke bana Pribunje pogibe i u zemlji nasta raskol i razdor veliki. 3 točkice. I još je iako je u hrvatskoj historiografiji ostalo uvriježeno mišljenje da su ova 3 vladara, prije spomenuto vladari 10. stoljeća, još 1962. skupina autora na čelu sa Jenkinsom su napisala veliku studiju o De administrandum imperium i oni su napisali da je Arhont Trpimir istovjetan Duksu Trpimiru kojeg poznamo već iz prijašnjih povijesnih izvora, a misija opata Martina, dakle franačkog opata, se savršeno uklapa u ambijent 9. stoljeća, a ne 10. jer ako usporedimo Hrvatsku u 10. i u 9. stoljeću, puno više veze Hrvatska ima s Franačkom u 9. stoljeću. Osim toga, ova skupina autora je podržala tezu o 2 Krešimira,
kao da ovaj otac, dakle da ovaj arhont Krešimir, čiji je Trpimir bio otac, da je to jedan vladar, a da je ovaj Krešimir do kojeg je Hrvatska imala tu veliku moć, da je to drugi vladar. I a to je bilo mišljenje od starije hrvatske historiografije, međutim to je mišljenje odbacio Milenko Lončar u svojoj velikoj doktorskoj disertaciji, isto od Administrando Imperio, gdje on analizira i ovo poglavlje i zaključuje da nema nikakve indicije da autor ovdje dijeli ime Krešimir, dakle na dvije osobe, već da se ovdje radi o jednoj toj istoj osobi. Samim time onda ćemo krenuti naravno sa vladarom Krešimirom I. On je po mom mišljenju naslijedio Trpimira tu negdje oko 850. I sukob Hrvata i Bugara koji se spominje u 31. poglavlju, dakle izrijekom se spominje Mihael Boris, bugarski vladar, što je još jedan dodatan, ajmo reći, argument da se ovo poglavlje treba staviti u 9. stoljeće, da su podaci istog poglavlja podaci iz 9. stoljeća. Taj sukob se dogodio u vrijeme Krešimira I. Zašto mislim da se dogodio u vrijeme Krešimira I? Zato što ako vidimo ovdje je Krešimir centralna figura ovih poglavlja, ne Trpimir. Jer kad se spominje Trpimir, tu Porfirogenet ili onaj koji je napisao 31. poglavlje navodi da je Trpimir otac arhonta Krešimira. Dakle, nije Krešimir Trpimirov sin, već je Trpimir Krešimirov otac. U tom smislu, dakle, Krešimir je centralna figura. Osim toga, tu se spominje da je velika moć bila za Krešimira, do Krešimirove smrti. Dakle, taj sukob treba staviti 850. vjerojatno 853. ili 854. To je prvi veliki sukob Hrvata i Bugara. I zanimljivo je, u ovom poglavlju se ne spominje sukob sa Logoboturom iz prve polovice 10. stoljeća, a što je bio sigurno jedan sukob koji bi Porfirogenet morao zabilježiti kada govori o Hrvatskoj. Zanimljivo, kada govori o Srbima, taj Logoboturov pohod je u 32. poglavlju zabilježen. Što će reći da su podaci koje on ima o Srbima svježi, novi, dakle pripadaju 10. stoljeću, što se može objasniti time da su se na srpskom prijestolju stalno izmjenjivali vladari koji su bili uz Bugare, pa malo uz Bizant, i naravno kako su se vladari mijenjali, kako su ovi detronizirani vladari bježali Bizantu, tako je Bizant dobivao vjerojatno svježe informacije. Dok kad gledamo Hrvatsku, Hrvatska nakon Zdeslava u 9. stoljeću nema nekog vladara koji je bježao prema Bizantu i koji je mogao njima tek tako davati informacije. Samim time logično je zaključiti da je ovo poglavlje, da podaci iz ovog poglavlja pripadaju 9. stoljeću. Zašto sam spomenuo Petar Krešimir I? Zato što je poznato da je Trpimir imao sina Petra. To znamo i iz Čedatskog evangelijara gdje se na više mjesta spominje Petar, čak se na jednom mjestu navodi da je Petar sin Duksa Trpimira, Domno Terpimero, dakle gospodara Trpimira ili kako god želite prevesti. Tibor Živković, koji je smatrao da Krešimir pripada 9. stoljeću, je isto tako zaključio da je njegovo kršćansko ime bilo Petar. A ja sam još na njegovu tezu nadodao argumentaciju da je iz Trpimirove darovnice vidljivo da je Dux Trpimir imao dobre odnose sa splitskom nadbiskupijom, čiji je nadbiskup upravo se zvao Petar. I u toj Trpimirovoj darovnici Trpimir splitskog nadbiskupa naziva ljubljenim kumom. Dakle, možda se dogodilo to da je svom sinu dao kršćansko ime po ljubljenom kumu. Krešimirova vladavina završava točno 860. a to opet možemo zaključiti na temelju De Administranda Imperia, jer se točno navodi da je Miroslav vladao 4 godine. S obzirom da znamo da je Domagoj na prijestolje došao 864. onda Miroslavovu vladavinu treba staviti između 860. i 864. Ne možemo zanemariti spominjanje Bana Pribine. I Ban Pribina i njegovo spominjanje u De Administrando Imperio je bio jedan od velikih razloga zašto su se ova trojica vladara stavljala u 10. stoljeće. Zato što u darovnici za Diklo Petra Krešimira IV. Još u 11. stoljeću se spominju svi prošli vladari i uz Mihaela Krešimira II. Se spominje moćni Ban Pribina. Pa su onda ljudi mislili, ti historiografi, ok, imamo spominjanje Bana Pribine u De Administrando Imperio, imamo spominjanje Bana Pribine
u darovnici za Diklo, dakle vjerojatno se onda radi o 10. stoljeću. Vjerojatno se ubojstvo Miroslava dogodilo u 10. stoljeću. Međutim, nije Pribina jedino, ime Pribina nije jedino spomenut u 10. stoljeću, već imamo spomen i u 9. stoljeću. Dakle, u Čedatskom evangelijaru se spominje neki Pribina, to je konkretno je napisano Bribina, spominje se ispred Trpimirovog imena. Dakle, očito je moguće da je Pribina bio neki velikaš još u doba Duksa Trpimira, koji je kroz godine se dizao u svom položaju, došao do mjesta Bana. Naravno da je to isto jedan onako skliski teritorij, jer Ban, ispada da je onda Ban već postojao u 9. stoljeću, moguće je zato što zbog nedostatka izvora ne možeš tvrditi ništa. U smislu toga da ne možeš ništa stvrditi sa 100% sigurnošću. Tibor Živković je smatrao da se iza ovog Pribine krije Nitranski knez, ali ja smatram da se ovdje radi o Pribini koji je ubio Miroslava i koji se spominje u De Administrando Imperio. I to mi ima logike upravo zbog toga što se ovdje spominje uz Trpimira, dakle uz hrvatskog vladara. Pa je to bila moja nekakva argumentacija. Osim toga, dodatna argumentacija da ovi vladari trebaju se smjestiti u 9. stoljeće i da je građanski rat u Hrvatskoj bio u 9. stoljeću, a ne u 10. je taj što u 10. stoljeću nemamo mi nekakve vanjske izvore, strane izvore, a da nije De Administrando Imperio, koji bi spominjali nemire u Hrvatskoj ili ratove. Dok, na primjer, ovaj građanski rat se puno bolje uklapa u ambijent 9. stoljeća što se Hrvatske tiče, zato što, primjer Venecije. Venecija napada u ranom srednjem vijeku Hrvatsku samo kada je, ne samo, ali uglavnom kada je na istočnoj Jadranskoj obali nekakav problem. Ne znamo pod kojim okolnostima je napadnut Dux Mislav, ali primjerice Dux Domagoj je napadnut odmah 865. Što znači da nije bila stabilna situacija. Petar II. Orseolo napada Hrvatsku 1000. godine kada traje građanski rat između Držislavovih sinova. A na primjer, nije li onda logično pomisliti da se ovaj građanski rat zaista dogodio u 10. stoljeću? Vjerojatno bi Venecija onda napala Hrvatsku tu negdje u 940. godinama kada su ovi povjesničari govorili da se taj građanski rat dogodio između Miroslava i Mihaela Krešimira. Dakle, u Hrvatskoj u tom periodu vlada nestabilnost, čak i za Domagojeve vladavine gdje imate unutarnje urote, pa mu papa šalje pismo da ne bude toliko oštar prema svojim neprijateljima. I Domagoj je konstantno u nekim ratovima, dakle nema stabilnosti. I samim time mislim da je to jedan dodatan argument zašto su i Krešimir i Miroslav vladari 9. stoljeća i zašto građanski rat treba staviti u 9. stoljeće i da je građanski rat bio između Miroslava i Domagoja. To je moje razmišljanje. Nakon toga nemamo toliko problema s kronologijom, tu se više manje zna. 864. dolazi Domagoj na prijestolje, 865. mletački dušt Urso Particijak napada Hrvatsku. Domagoj vlada do 876. On je napadao Bari kao franački saveznik, dakle protiv Arapa je ratovao, i onda 876. do 878. vladaju Domagojevi sinovi, s tim da su se pojavile neke nove interpretacije da u taj period treba staviti Duksa Višeslava, onog famoznog sa Višeslavove krstionice, ali nećemo sad duboko zalaziti u te interpretacije. Nakon Domagojevih sinova ili Višeslava dolazi Zdeslav 878. i imamo sačuvano pismo pape Ivana VIII u kojem ga se moli da njegovom poslaniku koji putuje u Bugarsku Zdeslav omogući hranu, vodu i sigurni prolaz. 879. Ivan Đakov piše da je Zdeslav ubijen, a da je neki Slaven imenom Branimir postao novi vladar. 7. lipnja 879. imamo pismo pape Ivana VIII Branimiru i svećenstvu i narodu. Branimirovo ime je zabilježeno i na Čedatskom evangelijaru sa njegovom suprugom Marušom, što je možda jedan dokaz stabilnosti, jer po prvi put nakon Trpimira i njegovog sina Petra, Krešimira, imamo nekoga iz Hrvatske koji je putovao na hodočašće u Čedat. Zadnji spomen Branimira imamo iz 888. kada se spominje u crkvi Svete Marije u Muću da je crkva izgrađena te i te godine u doba vladavine
Duksa Branimira. Nakon Branimira dolazi Mutimir oko 890. jer prvi njegov spomen imamo u ispravi iz 892. Gdje rješava spor oko crkve Svetog Jurija u Putalju između Splitske nadbiskupije i Ninske biskupije. Tu u toj ispravi stoji da on sjedi na očinskom prijestolju i da je crkva Svetog Jurija darovana Splitskoj nadbiskupiji od moga oca, dakle Trpimira. I on se još spominje na arhitravu oltarne pregrade iz crkve Svetog Luke u Uzdolju. Ne možemo znati kad je Mutimir skončao, je li to oko 900. ili oko 910. ali znamo da je nakon njega došao Tomislav, koji se spominje u historiji Salonitana, gdje u godinu 914. ga smješta Toma Arhidžakon. Nakon toga Tomislav se spominje u dokumentima Splitskog crkvenog sabora iz 925. gdje se navodi da je bio konzul u pokrajini Hrvata i u krajevima Dalmacija. Također spominje se i u pismu Pape Ivana X. isto iz 925. gdje ga se navodi kao Rex Croatorum. Sad ide nova zavrzlama. Ako Trpimir II. Nije postojao i ako su Krešimir I. i Miroslav bili vladari 9. stoljeća, postavlja se pitanje tko onda između Tomislava i Stjepana Držislava. Znamo da je tu Mihael Krešimir II. Ali za njega se pretpostavljalo da vlada od 949. po staroj kronologiji do oko 970. ili 965. Međutim, ja sam njegovu vladavinu pomokao skroz u 926. što temeljim na ispravi Krešimira II. Iz 950. koja je najvjerojatnije falsifikat napravljen na temelju isprava Petra Krešimira IV. Međutim, treba spomenuti razmišljanje Nade Klajić, koja je za sve isprave mislila da su falsifikati. Ona je bila baš kritički nastrojena prema svim ispravama, međutim uvijek je govorila da isprave mogu biti falsifikati, ali da su imena vladara najvjerojatnije točna, zato što netko ko falsificira ispravu želi da ona bude što vjerodostojnija i samim time naravno da nije u interesu toj osobi krivo napisati ime vladara ili godinu vladavine. Samim time to razmišljanje ja sam uzeo u obzir i u ovoj ispravi jer se baš spominje sljedeće, citirat ću. Godine gospodnjega utjelovljenja 950. indikcije 12. Ja, Krešimir, milošću Božjom kralj Hrvata i Dalmatinaca, sjedeći na očinskom tronu Kristovim darom u 24. godini svoga kraljevanja. Dakle, prema ovoj ispravi ispada da je on počeo vladati 926. I vodeći se logikom Nade Klajić, zašto bi netko tko želi falsificirati ispravu bi išao u ovakve dubioze ako nije 100% siguran da navodi točnu godinu vladanja nekog kralja? Ne znam. Dakle, vi procijenite. Dakle, smatram da taj sami uvod, dakle godine koje se spominju i ime vladara koje se spominju, se trebaju smatrati točnim, ispravnim. Ovaj ostatak isprave je nebitan za ovu kronologiju. Da je zaista Krešimir počeo vladati 926. mislim da možemo zaključiti ili kao dodatno argumentirati je napad na Sipont. Dakle, 926. se dogodio napad na Sipont i južno-talijanski izvori, konkretno Annales Barenses i Annales Lupi Protospatari, navodi da je Sipont osvojio Mihael, kralj Slavena. Historiografija smatra da se tu radi o Mihaelu Viševiću, zahumskom duksu. Međutim, Mihael Višević se nikad nije navodio kao Rex, niti se okrunio za kralja, plus Sipont je tada bio u posjedu Bizanta, a Mihael Višević je bio bizantski antipat i patricij. Plus, postavlja se pitanje je li Zahumlje imalo tu mornaričku moć da izvede ovakav pothvat, dakle da napadne grad na drugoj strani Jadranske obale. Jedina sila na istočnoj Jadranskoj obali koja je imala tu snagu je bila Hrvatska. I ako uzmemo ta dva dokumenta, ta dva izvora u korelaciju, mislim da je to onako kad ih se spoji, može se reći da je Krešimir počeo vladati 926. Taj Mihael Krešimir II, o njegovoj vladavini se može puno toga reći, no konkretno neću sad ići u detalje oko njegove vladavine, zato što nam je ovdje bitna kronologija.
to nas onda dovodi do zaključka da je on jako dugo vladao. Dakle, od 926. do oko 965. ili 970. Međutim, ima primjera vladara koji su jako dugo vladali, najočitije Karlo Veliki, koji je baš dugo godina bio vladar, tako da to nije nemoguće. A sad ima još vladara, ali sam njihovo ime zaboravio, međutim sve je detaljno navedeno u mom radu koji je u opisu, dakle, ovog videa. I da završimo s ovim 10. stoljećem, dolazi Držislav, za kojeg znamo da je vladao od 970. isto na temelju historije Salonitana, gdje Toma Arhidžakon piše da je 970. u Hrvatskoj vladao Držislav, kojeg navodi kao kralja Hrvatske i Dalmacije. Evo, to je bio moj video gdje sam pokušao predložiti novu kronologiju hrvatskih vladara. Na ekranu vidite sad kako bi ta nova kronologija izgledala. Nije video toliko pitak, niti je za, ajmo reći, više je za povjesničare nego za prosječnog gledatelja. Međutim, ako se pozorno sluša, mislim da se mogu povezati kockice, nije toliko komplicirano. Sad, imate moj rad dolje u opisu, gdje je to još puno detaljnije objašnjeno na 30-40 strana, tako da ako nekoga zanima, naravno može baciti oko. Evo, hvala vam što ste pregledali ovaj moj video i ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.